Da, evo ove godine se održava 20. Po redu manifestacija u Velikoj Kopanici u organizaciji Kuda Ivan Filipović, vidit će se na Svetog Iliju koja cura ima Đuegviju. To nije jedina manifestacija koja slavi 20 godina, evo mi smo u Kupini isto proslavili prošle godine 20 godina kola na Bartolo, tako da, što je zapravo dokaz da evo, u našoj općini su djeluje negdje oko 22, mislim da su aktivne udruge, zaista aktivne udruge koje se javljaju na natječaj, koje općina prati financijski i između njih je evo i manifestacija koja će se sutra održati ovdje u Velikoj Kopanici, koja će okupiti neki desetak društava. Uz naravno sve one mlade koje su osvojile, koje su bile zapravo jada mlade u proteklim godinama, ove će godine doći kao evo jedan tako ukras još ove 20. smotre, znači u nedjelju tu ovdje će se u parku održati u 6 sati popodne, posle svete mise veliko kolo prvo, a onda nastupi društava, kupovina medenjaka i sve ostalo. Pa to je bilo sve prije, nekada davno, jel, naši kirvaji su bili ovako jedan događaj na kojem su se svi ogledali, jel, ogledali su se mladoženje, ogledali su se mlade, i onda su i te naše mame starije htjele se malo pokazati, jel, pa su kupovali mlado i svoje buduće snahi, su kupovali, jel, medenjake, onda je tu narod vidio malo čime, kako se ko potrudio, što je bilo već torba veća, jel, onda se vidjelo možda i veća da je to bilo neka malo ljubav i tako, jel, i poslije toga je onda normalno momak i cura su igrali zajedno kolo. Cijeli ih je svijet, ajmo reći svijet, vidio i rekao, evo to je to, onda oni su onako pred nama svima sada zaručeni.